15. poglavlje. Dan Jehovin. Dan Jehovin, dan osvete, dan srdžbe, vrijeme velike nevolje, njezin uzrok, biblijsko objašnjenje, dokaz da su vatra, oluja, potresanje i otapanje simbolični. Davidovo svjedočanstvo, Ivanovo svjedočanstvo, sadašnja situacija i budući ishod gledani sa stanovišta protivničkih strana, kapitalista i radnika. Rješenje koje neće uspjeti. Veo podignut i svjetlost primljena u svoje vrijeme. Dokaz toga. Stanje svetih tijekom nevolje i njihov ispravan stav prema njoj. Dan Jehovin je naziv vremenskog razdoblja u kojemu će Božje kraljevstvo pod Kristom biti postupno podignuto na zemlji, dok će kraljevstva ovog svijeta proći, a Sotonina moć i utjecaj nad čovjekom biti ograničeni. Svugdje je opisan kao mračan dan, intenzivne nevolje i tjeskobe i neprilike koji će zadesiti čovječanstvo. I nikakvo čudo da će revolucija takvih razmjera i s potrebom za takvim velikim promjenama prouzročiti takvu nevolju. Male su revolucije prouzročile nevolju u svakom dobu. I ova će, veća od svake prethodne, biti vrijeme nevolje kakve nije bilo otkako je naroda. Ne, niti će je ikad više biti. Knjiga proroka Daniela, 12. poglavlje, 1. redak i Evanđelje po Mateju, 24. poglavlje, 21. i 22. redak. Nazvan je Danom Jehovinim zato što, premda će Krist sa kraljevskim naslovom i moći biti prisutan kao Jehovin predstavnik, preuzimajući kontrolu nad svim zbivanjima tokom tog dana nevolje, on više biti Jehovin general, podlažući si sve stvari, nego knez mira koji sve blagoslivlja. U međuvremenu, dok lažna i nesavršena gledišta i sistemi budu padali, biti će podignut standard novog kralja. I na koncu on će biti priznat i prihvaćen od svih kao kralj kraljeva. Proroci su to prikazali kao Jehovino djelo koji uspostavlja Kristovu vlast. I daću ti narode u baštinu i krajeve zemaljske u posjed tebi. Psalam 2, 8 stih. I u dane tih kraljeva Bog nebeski podignut će kraljevstvo. Knjiga proroka Daniela, 2. poglavlje, 44. redak. Pradavni sjedi, pred njega dovode nekog kao sina čovječjega, kojemu je tada dana vlast, da mu sva kraljevstva služe i slušaju ga. Knjiga proroka Daniela, 7. poglavlje, 9., 13., 14., 22. i 27. redak. Dodajmo k tome Pavlovu izjavu, da kada Krist ostvari svrhu svog vladanja, tada će se i sam sin podložiti onomu, dakle ocu, koji je njemu sve podložio. Prva poslanica Korinčanima, 15. poglavlje, 28. redak. Ovo je razdoblje nazvano Dan osvete Boga našega i Dan gnjeva. Knjiga proroka Izaije, 61. poglavlje, 2. redak, 63. poglavlje od 1. do 4. retka i Psalam 110. 5. stih. Ipak,
um koji shvaća jedino ideju o gnjevu ili pretpostavlja božansku zlobu, ozbiljno griješi. Bog je uspostavio izvjesne zakone u skladu s kojima on djeluje i oni koji iz bilo kojeg razloga dođu u sukob s njima, žanju kaznu ili srdžbu svog vlastitog smjera postupanja. Božji savjet čovječanstvu stalno je bio odbacivan osim od strane nekolicine. I kao što smo pokazali, on im je dozvolio da idu svojim vlastitim putem i da odbace i njega i njegove savjete iz svojih srca. Poslanica Rimljanima, prvo poglavlje, 28. redak. On se ograničio na Abrahama i na njegovo potomstvo, koji su izrazili svoju želju za njegovim putevima i službom. Tvrdoća njihovih srca kao naroda i neiskrenost njihovih srca prema Bogu ne samo da ih je prirodno spriječilo da prihvate Mesiju, nego ih je i prirodno pripremilo i odvelo u nevolju u kojoj je završilo njihovo postojanje kao nacije. Stoga svjetlo koje je svijet imao tokom evanđelskog doba preko Kristove crkve, klase čija su imena zapisana na nebesima, dalo je svjedočanstvo civiliziranom svijetu o razlici između ispravnog i pogrešnog, dobrog i zla, i o dolazećem vremenu u kojem će jedno biti nagrađeno, a drugo kažnjeno. Evanđelje po Ivanu, 16. poglavlje, 8. do 11. redak, i Djela apostolska, 24. poglavlje, 25. redak. To je moglo imati jako veliki utjecaj na ljude da su poslušali Gospodinovu uputu. Ali tvrdoglavi kao i uvijek, jako im je malo koristio biblijski savjet. I nevolja dana Gospodinovog doći će kao posljedica tog zanemarivanja. Ipak, moglo bi se reći da je to gnjev Boži utoliko što dolazi kroz nepoštivanje njegovih savjeta i kao plaća za nepravednost. Međutim, gledano iz drugog kuta, nevolja koja dolazi na svijet je prirodan ili zakonit rezultat grijeha, što je Bog predvidio, i protiv čega bi ih njegovi savjeti zaštitili da su ih slijedili. Dok je Božja poruka crkvi bila prikažite tijela svoja kao žrtvu živu, prema Rimljanima, 12. poglavlje, 1. redak, njegova poruka svijetu bila je jezik svoj suspreži od zla i usne svoje od govora prijevarna, zla se kloni i čini dobro, traži mir i slijedi ga, prema Psalmu 34. 13. i 14. stih. Nekolicina je samo poslušala obje poruke. Samo se je malo stado žrtvovalo, a što se tiče svijeta, premda je konstruirao moto poštenje je najbolji smjer, uglavnom su ga zanemarivali primjenjivati. Radije su slijedili glas pohlepe. Izvuci što više možeš bogatstva, časti i moći iz ovog svijeta, bez obzira koju metodu koristio da bi to sve stekao i bez obzira tko gubio dok ti dobivaš. Da su se načela Božje riječi držala do neke određene mjere, jednom riječju nevolja ovog dana Gospodinovog ne bi došla. Ukratko sažet taj zakon glasi: ljubi Gospodina Boga svojega svim svojim srcem i svog bližnjeg kao samoga sebe. Evanđelje po Mateju, 22. poglavlje, reci 37. do 39. Zbog izopačenog i tjelesnog uma, koji se protivi ovom Božjem zakonu i ne podliježe mu, kao posljedica toga doći će nevolja, kao žetva nakon sijanja. Tjelesan i izopačen um, koji je toliko daleko od toga da ljubi svog bližnjeg kao samoga sebe, uvijek je bio sebičan i gramzljiv, što je često vodilo do nasilja i ubojstva, kako bi se dobilo za sebe stvari koje drugi posjeduju.
kako ga se god pokazivalo, načelo sebičnosti uvijek je isto. Osim ako je regulirano okolnostima rođenja, obrazovanja i okruženja. Tako je to bilo u svakom dobu svijeta i biti će sve dok snaga željeznog mesijinog štapa ne silom niti pohlepom, nego ljubavlju bude odlučila što je ispravno i stavila to na snagu. Sve dok svi ne budu imali priliku učiti o uzvišenijim koristima vladavine pravednosti i ljubavi u usporedbi sa onom pohlepe i sile. Sve dok pod utjecajem sunčevog svjetla pravednosti i istine sebično i kameno srce čovječije ne postane još jednom srce od mesa, kao na početku, kad ga je Bog proglasio vrlo dobrim. Knjiga proroka Ezekijela, 36. poglavlje, 26. redak. Gledajući unatrag, možemo bez ikakve poteškoće vidjeti kako je došlo do promjene sa božanske ljubavi i dobrote na tvrdu sebičnost. Okolnosti koje promiču sebičnost pojavile su se čim je čovjek kroz neposlušnost izgubio božansku naklonost i bio protjeran iz svog edenskog doma gdje je svaka njegova potreba bila obilno zadovoljena. Kad su naši osuđeni praroditelji izašli i počeli bitku za život, nastojeći produljiti postojanje do njegovih krajnjih granica, odjednom su se suočili sa trnjem i dračem i sa sterilnim tlom i borba s tim prouzrokovala je umor i znoj lica koje je Gospodin bio najavio. Postupno su se moralna i mentalna svojstva u nedostatku pokazivanja počela smanjivati, dok su niža svojstva dobila i zadržala puniji opseg zbog stalnog pokazivanja. Uzdržavanje je postalo glavnim životnim interesom i ciljem i njegova cijena rada postao je standard po kojem su se mjerili svi drugi interesi i mamon je postao čovjekov gospodar. Zašto da se onda čudimo što su ljudi pod takvim okolnostima postali sebični, pohlepni, gramzivi? Svatko teži da ima još više, prvo iz potrebe, i kao drugo zbog časti i raskoši s kojima ih mamon obasipa. Satana je iskoristio prednost te prirodne tendencije.